Poštovani gledatelji, dobro večer. Papa Ivan Pavao II molio je u svojoj božićnoj propovjedi za mir u svijetu. Mir čovječanstvu, to je moja božićna želja, rekao je Papa vjernicima okupljenima na svečanoj ponoćnoj misiji u Bazilici Svetog Petra u Vatikanu, najvećoj crkvi kršćanskog svijeta. Papa, koji je mir učinio jednim od glavnih motiva svojega 19-godišnjeg papinstva, Kristovo je rođenje nazvao najvažnijim događajem u povijesti ljudskoga roda. Svoju je poruku Urbi et Orbi, gradu i svijetu, u podne Papa s balkona Bazilike Svetog Petra uputio siromašnima, osobama bez zaposlenja, mladim žrtvama droge i svima koji ne žive u dostojnim uvjetima. Nakon što je istaknuo značenje današnjega dana, rođenje Isusa Krista, Papa je čestitao Božić na 56 jezika, među kojima i na hrvatskome. Sretan Božić, Isusovo porođenje. Zagrebački nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, monsignor Josip Bozanić, predvodio je polnoćku u Zagrebačkoj prvostolnici zajedno s 20-ak svećenika. U božićnoj propovjedi zagrebački je nadbiskup, navodeći Kristov poziv mir vama, rekao da ovo nije trenutak kada bi trebalo mnogo govoriti, već trenutak slavlja koji treba proživljavati. Nakon misnoga slavlja, nadbiskup je Bozanić pozdravio predsjednika Tuđmana, čestitavši mu Božić. Monsignor Josip Bozanić predvodio je svečano misno slavlje u Zagrebačkoj prvostolnici uz nuncija Đulja Einaudija, vojnog ordinarija Jurija Jezerinca te članove prvostolnog kaptola i zbora prebendara. Isus Krist, sin Božji, nadvladat će i pobijediti sve zlo ljudske povijesti. Osim ratnih razvalina, pritišću nas danas i druge ruševine, oko nas i u nama samima, rekao je uz ostalo zagrebački nadbiskup. Nepravda, iskorištavanja, izrabljivanja čovjeka, podmitljivost, pljačka, droga. Takve ruševine čovjeka dovode u opasnost da se zatvori sam u sebe i u svoju nesigurnost, da ne vidi svjetlo koje razara tamu, istaknuo je monsignor Bozanić. Božić, najradosniji kršćanski blagdan, pozdravljen je diljem Hrvatske u duhu mira, radosti, sloge i topline obiteljskog doma. U općini Podujevo na Kosovu izvršena su 2 oružana napada na srbijansku policiju. Nepoznati napadači pucali su iz automatskog oružja na policijsko vozilo, a bačene su i 2 ručne bombe u neposrednoj blizini policijske postaje. Ozlijeđenih nije bilo. Sve se to dogodilo nakon što je srbijanska policija pretukla nekoliko albanskih mladića koji su se okupili kako bi proslavili katolički Božić u Prištini, te u Đakovici albanske studente i učenike u sinoćnjim prosvjednim šetnjama. Slijede važnije vijesti iz svijeta. U nevremenu koje je zahvatilo veći dio Irskog otoka i dijelove Velike Britanije stradale su 4 osobe. Samo u Irskoj 130.000 kuća ostalo je bez električne energije, srušeno drveće uzrok je blokade cestovnog prometa, zatvorene su glavne zračne luke u Irskoj. Olujni vjetar koji je puhao brzinom većom od 140 km na sat paralizirao je život u sjevernom Velsu i sjeverozapadnoj Engleskoj, gdje je prema policijskim izvješćima najmanje 35.000 obitelji ostalo bez struje. 32 ljudi poginulo, a 30-ak ozlijeđeno u sudaru vlakova u pakistanskoj pokrajini Pandžab. Do nesreće je došlo kada je putnički vlak naletio na drugi, zaustavljen na lokalnoj postaji Džang. Kao uzrok nesreće spominje se slaba vidljivost zbog magle. Kako je objavio alžirski tisak, u terorističkim napadima islamskih militarista na civile u mjestima pokraj alžirskog glavnog grada ubijeno je u posljednja 2 dana od 80 do 120 ljudi. Službe sigurnosti objavile su da je u jednom od predgrađa Alžira ubijeno još 11 osoba. Inače, u Alžiru su u tijeku izbori za gornji dom parlamenta u kojima se 2/3 zastupnika bira na lokalnim razinama, a 1/3 imenuje predsjednik države. U Tel Avivu je počelo suđenje njemačkom državljaninu osumnjičenom za planiranje samoubilačkog bombaškog napada. Josef Smirk, koji je postao islamski vjernik, uhićen je prošli mjesec u Izraelu. Kako tvrde tužitelji, za samoubilački napad pripremali su ga pripadnici Hezbolaha u južnom Libanonu. Napad je trebao biti obavljen u Tel Avivu ili Haifi, tvrdi se u optužnici. Bivši zambijski predsjednik Kenneth Kaunda uhićen je jutros u Lusaki nakon trosatne opsade njegove kuće. Optužen je za poticanje prije 2 mjeseca neuspjelog državnog udara. Kaunda je izjavio kako s državnim udarom nema nikakve veze, a trenutačno je, tvrde analitičari, vodeći opozicijski političar u Zambiji. I nekoliko riječi o vremenu sutra. Prevladavat će kišovito i oblačno vrijeme. Uglavnom suho, zadržat će se samo prije podne u Dalmaciji. Na Jadranu jugo. Najviša dnevna temperatura u kopnenim krajevima do 8 stupnjeva, a duž obale do 16.
Umjereno do pretežno oblačno s kišom bit će i u Federaciji BiH. Potkraj ovoga tjedna meteorolozi predviđaju pretežno oblačno i svježije. Mjestimice će biti kiše, a snijega samo u najvišim planinskim predjelima. Toliko u vijestima, ugodna vam blagdanska večer.